Splitski festival meni puno znači, jer to su moji snovi od mojih najmlađih dana. Uvijek sam si želio nastupati na Splitskom festivalu. I evo, ja sam debitant sa pismom Kad vidim Boga uživo. To je jedna predivna pjesma koju su napisali, glazbu je napisao Ray i tekst Neno Ninčević. Meni se jako sviđa. Mislim da će biti ove godine Splitski festival za mene nešto posebno, jer ne znam, Splitski festival sam ja uvijek gledao, ne znam, na televiziji, samo sam slušao u novinama i to, ali sada možem biti tamo na Bini 6. srpnja, mislim, to je meni nešto, nešto od, kako se kaže, kad se ti snovi otvaraju, znači. Tako da ja ništa više neću kazati, samo to, ljudi moji, 6. srpnja bit će veselo, bit će zabavno, bit će to jedan predivni festival, tako da ljudi, svi 6. srpnja u Splitu, vidimo se na Splitskom festivalu.